Danas je započeo 44. susret harmonikaša u Puli. Susret je to koje okuplja mnogobrojne natjecatelje iz Hrvatske, ali i inozemstva. U organizaciji Okuda Istra u 4 će dana više od 400 natjecatelja pokazati svoje glazbeno umijeće. Od kategorije Baby, namijenjene za djecu do 9 godina, pa sve do F kategorije za natjecatelje bez dobne granice, raspoređeni su solisti, komorni sastavi i orkestri. Članovi prosudbene komisije ocjenjuju svakog natjecatelja ocjenom od 50 do 100 bodova, a za najbolje natjecatelje pripremljene su bogate novčane te posebne nagrade. Susret je jedno mjesto gdje se sastajemo svi mi, od djece pa do profesora koji su bili, koji jesu, od mladih profesora, mladih studenata, dječice. Uglavnom mi imamo negdje oko 132-3 kandidata, solista, imamo 12 orkestra, imamo 18 komornih sastava. Tako da je to, kad gledamo cjelokupni svijet, to je nešto veliko. Danas smo krenuli, uvijek je početak sa puno uzbuđenja dok svima se objasnimo. Uglavnom krenuli smo, sad najprije sa najmanjim, Baby i A1 je krenuo, a to su dječica mala, već posebno uzbuđenje, i krenuo je isto visoki F kategorija, di je, naravno, nije uzbuđenje manje, da pače, tamo je i trema veća, jer su programi puno veće, veći zahtjevi i tako dalje. Eto, idemo dalje, nastojimo držati barem na istoj razini, ako ne, mada svake godine vidimo da to napreduje, što ja kažem, prema onoj osmoj točki umjetničkoj, ne? A da je dosegao visoku umjetničku razinu, govori i činjenica kako mnogobrojni natjecatelji iz svijeta žele prisustvovati baš ovom susretu, koji je ovaj grad na svjetskoj razini obilježio kao grad harmonike. Podsjetimo, Pula u Hrvatskoj je jedini grad koji ima i studij harmonike na akademiji. Kraći prilog o susretu možete pogledati i u našoj dječjoj emisiji Mali svijet u nedjelju s početkom u 17:30.